novinama o obnovi zgrada u gradskom portfelju. Ovdje ću vas kratko izvijestiti o tome koliko toga je u statusu prijave. Dakle, ovdje su sumarno iskazani grad i trgovačka društva i ustanove. Vidite cifru, ovo tu je koliko je ugovoreno, a sve ukupno u statusu prijave i ugovoreno, evo dakle vidimo, preko 1.500.000.000 kuna. Dakle, to je iznos koji se tiče odaslanih ZNS-ova prema resornim ministarstvima grada, gradskih poduzeća i ustanova zajedno. Druga tema o kojoj sam vas želio izvijestiti jest obnova učeničkog doma u Gajevoj ulici. Učenički dom Ante Brune Bušića u Gajevoj 31, kapaciteta 80 učenika, također je u obnovi. To je cjelovita obnova na onu takozvanu razinu 3, već sam objašnjavao što to znači. Vrijednost radova je 20.000.000 kuna koje mislimo povratiti što iz Fonda solidarnosti, što iz nekih drugih izvora. Dakle, NPOO je najizgledniji u tom smislu. I rok dovršetka je travanj 2022. Sa par fotografija bi vas volio izvijestiti o evo, trenutnom stanju radova. Dakle, radovi na pročelju, na plastici pročelja, dvorišno krilo, statičko ojačanje plus termička izolacija. Evo, to se ovdje isto lijepo vidi. Ovo je stabilizacijski armirano-betonski element i unutra su počeli radovi na interijeru. Ovo je stanje kako je bilo u ljeto, a ovo tu je stanje danas. Dakle, zidovi se oblažu, što mokrim, što suhim postupkom, pregrade, podgled. A ovdje se vidi koliko je to kompliciran zahvat u statičkom smislu, gdje na ovoj fotografiji se vidi takozvana spregnuta konstrukcija, dakle sa ubačenim čeličnim traverzama između drvenih greda.